Veliki računi za grijanje uskoro bi mogli postati stvar prošlosti. Rješenje leži u ugradnji razdjelnika i raspodjele potrošnje toplinske energije po slovenskom modelu. O kakvom se to modelu radi i što on donosi, danas su objasnili u Hrvatskoj udruzi stanara i suvlasnika stambenih zgrada. Kako do manjih računa za grijanje? Odgovor leži u susjednoj Sloveniji, koja je ugradnju razdjelnika i obračun potrošnje toplinske energije dovela do najpravednijeg modela. Temeljeno je na nekakvim principima koje na neki način štite većinske potrošače, znači potrošače koji zaista se griju. Od eventualnih neispravnosti mjernog sustava, od eventualno isključenih stanova koji se pasivno troše tuđu toplinsku energiju, pa do nečega što slovenski model već ima dugi niz godina, a to je vrednovanje položaja stana u zgradi. No Riječani su otišli korak dalje i slovenski model dodatno unaprijedili. Mi smo to unaprijedili u Rijeci dodavši na te dvije zgrade još i raspodjelu vertikala, jer nije jednako da li se jedan stan kroz vertikale dobiva od, recimo po promjeru od 2 cole u prizemlju do recimo stana u potkrovlju koji ima samo pola cole. Kako funkcionira riječko-slovenski model najbolje zna Ante Dolučić, povjerenik zgrade u kojoj su stanari odlučili reći stop ogromnim računima. Nama je 30% najmanje ušparat, što prije nismo mogli. Prije smo kopčali radijatore, bili su cijeli dan vrući, a sada idete na posao, pa doći na večer u 5, pa onda lijepo na večer okrenete ga trojku, ugrijete si stan, ostavite ga na jedinici, da je stan na 18-19 stupnjeva, znači da se isplatite kako ljudi delaju, mogu šparati, studenti mogu šparati. Model koji se temelji na stvarnoj potrošnji slovensko je pravosuđe ugradilo u svoj zakonski okvir, a isto se očekuje i od hrvatskog. Zadovoljstvo mi je kazati da smo već jučer čuli da je državni tajnik ovaj model spomenuo kao izlaz iz situacije, iz te teške, mučne situacije koja nas godinama muči i naravno da iz ovoga će se izvući oni elementi koji se mogu ugraditi u zakonodavne okvire. Ako se to napravi, da se ide i u primjenu po ovome modelu, onda smatram da smo tu negdje, idealno definitivno neće nikada biti, ali smo tu najbliže rješenju. Kakva je sudbina ugradnje razdjelnika teško je znati. I dok jedni zagovaraju Rijeku bez razdjelnika, drugi uvode onaj najpravedniji model, a treći strpljivo čekaju posljednju riječ, vladinu odluku kako i s kojim modelom dalje.